Radovi na domu Raguza probili su rokove, stalo se s obećanjima, a kad će dom konačno u funkciju, više se ne zna. Odužila se cijela priča zbog ugradnje protupožarnog sprinkler sustava, što bi, kako je otkrio direktor hotela Gruž Vido Rajić, uskoro napokon trebalo biti gotovo. Po informacijama izvođača, to je firma Aling, bit će gotovi za 2 tjedna. Iza toga ide probni rad, atestiranje. I o svemu tome je obaviješteni požarni inspektor koji prati taj dio i nadamo se poslije toga da će dati zeleno svjetlo. Nakon toga slijedi tehnički prijem i nadamo se više napokon uporabnoj dozvoli. Dodaje kako se uporabnoj dozvoli nadaju za mjesec dana. Ipak ono što se već mjesecima nagađa jest kad će dom biti spreman za prve korisnike. Prvi čovjek grada rekao je kako će to biti u narednim mjesecima, no konkretnije nema odgovora. Predstavnica umirovljenika Olga Murati ta je odgovor očekivala od privremene ravnateljice Maje Bender, koja je pak za izjave medijima uporno zauzeta. Odgovor ne zna niti Rajić koji nas je ponovno uputio Bender. Na to pitanje vam ne mogu odgovoriti, to ćete razgovarati sa privremenom ravnateljicom gospođom Majom Bender, jer moj zadatak je da završim dom, predam, a dalje nastavlja ona. Dom čeka i kraj opremanja, što će, kako navodi Rajić, dovršiti privremena ravnateljica. Inače, budući korisnici doma Raguza plaćat će skuplju cijenu dok se ne realizira mreža domova, za što je ključan dom ispod opće bolnice. Bivši Čačićev dom je srušen, no tek se kreće u potragu za sredstvima. Što čekamo je odluka resornog ministarstva o tome je li grad Dubrovnik kao i ostali koji se prijavili za dobivanje novaca, odnosno sufinanciranje projekta kroz program Centar za odrasle, hoćemo li nećemo dobiti te novce. Očekujemo u nadolazećih nekih mjesec dana, ja se nadam, odluku od strane resornog ministarstva. Kad uslijedi odluka, onda idemo u sljedeći korak, a to je raspisivanje natječaja za gradnju i početak same gradnje. Sama sredstva ipak neće biti dovoljna, no Franković kaže kako rješavaju druge načine financiranja. Rokovi se pak ne znaju niti za ovaj dom. Dakle, u trenutku kada mi dobijemo sredstva, ako ih dobijemo, mi ćemo odmah raspisati javnu nabavu i dakle dalje sve ovisi o sustavu javne nabave, o žalbama i slično, ali evo, u trenutku dobivanja sredstava odmah pokrećemo proceduru za dalje. Svjetlo dana prije će ugledati onaj dom u Gružu, no za subvencioniranu cijenu smještaja i ulazak u mrežu domova, budući će korisnici zasigurno poprilično pričekati.